gore igram na tome i šta? Jel' tako? No, super. Vrtić Zrno trenutno djeluje na dvije lokacije, s centralnim objektom u Kozari Boku i područnim objektom u Petruševcu. U centralnom objektu imamo 9 vrtičkih skupina i 4 jasličke, a u područnom 4 vrtičke skupine. Isto tako u vrtiću realiziramo i program predškole u 3 odgojne skupine. S postojećim kapacitetima Vrtić Zrno tijekom proteklih godina u vrtić je mogao smjestiti oko 400 djece, no godinama su potrebe za smještajnim kapacitetima u Vrtić Zrno bile puno veće od naših stvarnih mogućnosti. Ove godine primili smo 274 zahtjeva za upis, a prema planu upisa djece Vrtića Zrno za pedagošku godinu 2024-2025. u ovaj objekt u Ivanja Reci sa 5 odgojnih skupina upisat ćemo 98 djece. Od toga 63 u vrtičke skupine i 35 u jasličke. Ja bih odmah na početku pozdravio poštovanu ravnateljicu Sljepčević, ali isto tako i dosadašnju ravnateljicu Musavec, koja je, s kojom smo kad smo pokretali ove radove pričali, koja je dočekala novi dječji vrtić u Ivanja Reci. I evo, drago mi je da i dalje idemo s onim planovima o znatnim kapitalnim ulaganjima u dječje vrtiće. Htio bih još jednom na početku zahvaliti svim kolegama iz gradske uprave, iz gradskog ureda za obrazovanje, mladi i sport, iz gradskog ureda za obnovu i izgradnju, iz gradskog ureda za upravljanje imovinom i svima koji ste doprinijeli da se ovaj projekt realizira. Ovo je peti vrtić koji smo otvorili i završili u našem mandatu i četvrti koji je financiran u potpunosti iz gradskog proračuna. Djelovat će kao podrični objekt dječjeg vrtića Zrno. Čuli ste već da će ukupno upisati već sada oko 100 djece. Ukupno bruta površina objekta iznosi 1732 metar kvadratna, vrijednost radova i opremanja ukupno je oko 4,4 milijuna eura. Sad kad govorimo o kapitalnim ulaganjima, evo daću neke podatke i vidjet ćete da je to bez presedana u povijesti grada Zagreba, ali rekao bih ne samo grada Zagreba, nego i drugih gradova u Hrvatskoj. Naime, osim ovih 5 koji su otvoreni, trenutno su u izgradnji, što se tiče radova, još 9 vrtića. 4 od tih 9 će biti završena do rujna, znači do početka pedagoške godine, u Dubravi, u Sesvetama, na Peščanici, znači dječji vrtić Žitnjak, i u Podsedu Vrapče, znači dječji vrtić Gajnice. Preostalih 5 od ovih 9 će biti završeno do kraja kalendarske godine, u Sesvetama, 9 serije, 9 sestka Sopnica, u Dubravi dječji vrtić Novi Retković, dječji vrtić Trnava, te u Novom Zagrebu Zapad dječji vrtić Sveta Klara. To smo rekli sve što je bitno reći, gradonačelnik je rekao sve bitne činjenice. Ja sam uzbuđena, jako mi je drago da sam danas ovdje i htjela sam ovo vrijeme iskoristiti zapravo za 2 zahvale. Prva zahvala ide radnoj skupini gradonačelnika za vrtiće i škole. Mnogi od članova i članica su tu oko mene. Možda ste pratili negdje, čini mi se, prošle jeseni smo bili proslavili, da tako kažem, 100 sastanaka koordinacije za posljepotresnu obnovu. Ja sad mogu reći da i naša koordinacija vrtića i škola se bliži 100. rođendanu, dakle 100 puta 100 sastanaka kroz protekle 2 godine tjedno na razini, dakle, resornog pročelnika, ovdje je gospodin Luka Juroš, i resornog pročelnika gospodina Stanka Kordića, ali ovdje je i Štefica Mihalica, ovdje je i zamjenica pročelnice Gradskog ureda za upravljanje imovinom Zorica Zulić, ovdje i Martina Glasnović, naravno, koju svi znate, Dario Krnjaković iz Gradskog ureda za obnovu. Mnogi koji rade na ovim projektima nisu danas ovdje sa nama, ali vam želim zapravo reći da ovakav investicijski val, dakle, istovremeno provoditi više od 15 projekata, planirati još 10 ili 15 projekata, znači veliku skrb velikog broja ljudi. Sad vidim, tu je i Ines Franov iz našeg ureda, iz EU sektora, jer dio vrtića će ostvariti i europska sredstva, tako da i oko toga smo skrbili. Zapravo želim zahvaliti svima vama na prioritiziranju skrbi svih ovih projekata, bez čega, dakle, ne bi mogli postići ovaj tempo. Mislim da je to jako važno istaknuti,
a znate da smo zapravo čitav ovaj mandat koji smo preuzeli u gradu Zagrebu kao jedan od glavnih ciljeva si postavili to da svako dijete u Zagrebu ima mjesto u vrtiću i to ćemo postići. Mislim da sad već svi u to vjerujemo, svi znamo da će se to dogoditi i zapravo s velikim uzbuđenjem ćemo pratiti sva sljedeća otvaranja. To je prva zahvala i druga je s obzirom na činjenicu da smo u samom finalu ovogodišnjih procesa upisa u gradske vrtiće, želim zahvaliti svim i prisutnim, dakle zaposlenicama, zaposlenicima, ravnateljici, ali i svima onima koji nisu ovdje danas s nama, čitav sustav radi, sutra smo prema najavi, sutra ćemo objaviti rezultate upisa u pedagošku godinu koja počinje na jesen. To će biti inicijalni rezultati, podsjećam da je tako bilo i prošle godine, nakon čega postoji onda još rok prigovora i nekakvi konačni rezultati onda 10. srpnja. Ovaj vrtić doista slijedi, ja bih rekao, najbolje trendove u arhitekturi zgrada za rani i predškolski odgoj i obrazovanje. Koncipiran je na način da se mimikrira u okoliš, dakle izgleda kao niz obiteljskih kuća kakve možemo zateći ovdje u okolišu i na taj način pokušava ne odudarati od okolne arhitekture. S druge strane, oblikovan je kao niz mjesta, dakle ako se sada kad budemo obilazili vrtić, vidjet ćemo da u njemu postoje niz zakutaka u kojima se djeca mogu okupljati i s kojima se mogu identificirati, a isto tako taj sustav kretanja je sličan jednom gradu u malom, da tako kažem. Dakle, postoji neka glavna ulica, glavni koridor, a postoji i glavni trg. Mi smo sada na tom glavnom trgu, u prostoru više namjena, koji će služiti prije svega, naravno, za vrtičke priredbe i sve ostale aktivnosti tjelesni, ali isto tako služit će i lokalnoj zajednici. To je jako bitno, dakle, da vrtić, dječji vrtić nije samo u funkciji odgoja predškolskog, ranog i predškolskog odgoja obrazovanja, nego je i u funkciji lokalne zajednice. Dakle, ovo je jedan polivalentni prostor koji će moći koristiti Ivanja Reka u širem smislu. Ima još. Tamo ima jedno bez. Ništa, dajte djeca. Super. Odlično. Super. Hvala vam svima.